Dragi moji Đurđenovčani, mještani općine Đurđenovac, evo drago mi je i zadovoljstvo da mogu ovdje pozdraviti goste u Đurđenovcu, predsjednika SDP-a Davora Bernardića i županijskog predsjednika i kandidata za župana Osječko-baranjskog Domagoja Hajdukovića. SDP u Đurđenovcu već dugi niz godina radi na oporavku mjesta, ali nemamo mogućnosti zato što nikad nismo uspjeli doći na vlast. Napravili smo programe vrlo dobre. Nadamo se da će mještani prepoznati nas i ljude koji su na listi, jer smo se bazirali i na gospodarstvo, i na socijalnu politiku, i na sport, i na kulturu, i na općinsku upravu i samoupravu. Znači, nažalost, Đurđenovac je kroz duži niz godina zaostajao za ostalim općinama i gradovima, iako smo bili jedna od najrazvijenijih mjesta u bivšoj državi. Sadašnje stanje je dosta alarmantno, veliko iseljavanje, poduzetnici nam napuštaju mjesto, zaposlenost je katastrofalna. Glasanjem za nas osigurat ćemo, znači, boljitak Đurđenovcu, pokrenut ćemo gospodarstvo, napravit ćemo Đurđenovac mjesto ugodnim za život, mjesto koje će početi naseljavati mladi ljudi. Pa evo, drage Đurđenovčanke i Đurđenovčani, drage Slavonke i Slavonci, prije svega drago mi je biti u društvu ovo dvoje ljudi koji budi nadu Slavoni i Đurđenovcu da će stvari krenuti na bolje. To je Domagoj Hajduković. Nadamo se budući župan Osječko-baranjske županije i naš prijatelj, moj prijatelj Dalibor Štaba, budući načelnik općine Đurđenovac. Slavonija je ispit za Hrvatsku. Ako Slavoniji krene dobro, krenut će dobro i Hrvatskoj. I to moramo osigurati. U zadnjih 25 godina vlasti i ovdje u Đurđenovcu, HDZ-a, ostavljeno je samo siromaštvo i iseljavanje. I Dalibor Štaba je čovjek koji je svojim radnim iskustvom kao direktor velike tvrtke pokazao da zna otvarati nova radna mjesta. Čovjek koji je mogao raditi bilo gdje, u Londonu, u Parizu, u New Yorku, odlučio je ovdje osnovati svoju obitelj, živjeti ovdje i boriti se za svoje ljude, za sve mještane, za sve Đurđenovčanke i Đurđenovčana. I to je nešto što treba respektirati. To je nešto što treba prepoznati i čovjeku dati priliku da zajedno sa vama otvori nova radna mjesta, da zajedno sa vama pokrene Đurđenovac, da zajedno sa vama vrati nadu ovom dijelu Slavonije i da je zajedno sa našim Domagojem Hajdukovićem, mojim prijateljem, osigura da Osječko-baranjska županija i svi ljudi Osječko-baranjske županije konačno osjete nadu. Slavoniji zajedno možemo vratiti nadu i ja vas pozivam da to napravimo na izborima. Dragi žitelji općine Đurđenovac, prije svega jako mi je drago da vam se mogu danas obratiti i reći vam što SDP nudi za županiju i za vašu općinu. SDP je dokazao i u županiji i u općini Đurđenovac da nismo bilo kakva oporba. Mi smo uvijek konstruktivna oporba. Mi kritiziramo, ali i predlažemo. Imamo jasne projekte, imamo jasne ideje, imamo jasnu viziju kako želimo voditi vašu općinu i vašu županiju. To smo nebrojeno puta i dokazali. I kroz općinsko vijeće, i kroz županijsku skupštinu, i kroz sve inicijative koje smo tamo iznosili. Moj prijatelj, moj stranački kolega Dalibor Štaba predstavlja jednu novu vrstu političara. To je političar koji dolazi iz realnog sektora, koji želi bolje svojoj općini, koji je mogao izabrati živjeti gotovo bilo gdje u Hrvatskoj, pa ja bih se usudio reći Europi, ali odlučio ostati u Đurđenovcu, baš kao ja u Osječko-baranjskoj županiji, i želi učiniti Đurđenovac boljim mjestom za život, mjestom na kojem će svako moći ostvariti svoje snove. Baš zbog toga moje povjerenje ide Daliboru Štabi kao novom općinskom načelniku. Odaberite bolji Đurđenovac, odaberite bolju županiju, odaberite SDP. Thank you.
sometimes. About some vision. Go!